Rimskom groblju u Kutini danas je pokopan Velimir Kvesić, predsjednik glavnog stana HSP-a. Nakon kratke i teške bolesti preminuo je u 49. godini života u bolnici na Jordanovcu u Zagrebu. Velimir Kvesić je kao dragovoljac i pripadnik HOS-a bio branitelj Vukovara, a zatim pripadnik 56. samostalne kutinske bojne HV-a. Tri puta je biran za zastupnika u Sabora, do prošlih lokalnih izbora bio je dožupan u Sisačko-moslavačkoj županiji. Kvesića je ispratilo više od 5000 građana, prijatelja, suboraca i stranačkih kolega.